Policija je protekli vikend imala pune ruke posla. Uz tešku prometnu nesreću zabilježen je i pokušaj krijumčarenja veće količine droge preko državne granice. Policijski službenici su u subotu, 23. ožujka, oko 11 sati 25 minuta na graničnom prijelazu Slavonski Šamac u suradnji s djelatnicima carine kontrolirali autobus bosansko-hercegovačkih oznaka, osobe i prtljagu. Prilikom tog pregleda kod 45-godišnjeg državljanina Bosne i Hercegovine pronašli su oko 2 kile i 200 grama droge marihuane. Osumnjičen je uhićen te je protiv njega podignuta i odgovarajuća kaznena prijava, a prijavu je zaradio i 72-godišnjak s istočnog kraja županije, kojeg se sumnjiči da je počinio kazneno djelo računalne prevare. Naime, utvrđeno je da je 72-godišnjak dana 8. ožujka na području Nove Gradiške i Okučana u poslijepodnevnim satima koristio bankovnu karticu od oštećenog 44-godišnjaka na bankomatu, podigavši novac, te je također karticu koristio i u nekoliko transakcija prilikom kupovina u trgovinama. Te je na taj način oštetio vlasnika za iznos veći od 200 eura. Tijekom vikenda službenici prometne policije su kontrolirali 625 vozila. Kojom prilikom su utvrdili 325 prometnih prekršaja, od kojih su i dalje najbrojniji 4 glavne ubojice u prometu, pa je tako bilo 79 prekršaja nepropisnih brzina, 44 prekršaja nekorištenja sigurnosnog zaštitnog pojasa, 20 prekršaja korištenja mobitela tijekom vožnje na nepropisan način, 17 prekršaja upravljanja motornim vozilom pod utjecajem alkohola, te 3 prekršaja upravljanja motornim vozilom pod utjecajem droga. Nadzor prometa s naglaskom na provjeru alkoholiziranih vozača u zajedničkoj akciji provele su 2 policijske uprave. Tijekom ovog vikenda Policijska uprava Brodsko-Posavska je u suradnji sa Policijskom upravom Požeško-Slavonskom provela koordinirano represivnu akciju koja je bila usmjerena na vozače koji upravljaju pod utjecajem alkohola ili droga, ali i za druge prometne prekršaje koji su izravni uzročnici teških prometnih nesreća. Tijekom ove akcije sankcionirana su 4 vozača koji su bili alkoholizirani. Proteklog su tjedna ukupno zabilježili 31 prometnu nesreću, zato vozače iz Policijske uprave Brodsko-Posavske pozivaju na odgovornost i oprez u prometu.